Pozdrav! Nadam se da ste pripremili geometrijsku bilježnicu i geometrijski pribor. Danas ćemo naučiti nešto novo, no prije nego krenemo s novim, da ponovimo što smo mi to do sada naučili o trokutima. Naučili smo da je trokut geometrijski lik koji zauzima dio ravnine. Geometrijski lik ne možemo uzeti u ruku. S obzirom na duljinu stranica, naučili smo da trokute dijelimo na trokute kojima su sve tri stranice jednake duljine, odnosno jednako stranične trokute, na trokute koji imaju jednu stranicu jedne duljine, a dvije stranice jednake duljine, druge duljine, znači imaju dva kraka jednake duljine, a treća stranica je različita. Taj trokut smo rekli da se zove jednakokračan trokut. I treća vrsta trokuta koju smo mi spominjali je trokut kojemu su sve tri stranice različite duljine, pa takav trokut zovemo raznostraničan trokut. Sada lijepo pauzirajte video, pripremite i otvorite geometrijsku bilježnicu, pripremite šestar i pribor za crtanje, pa ćemo nešto naučiti. Eto, rekla sam da ćemo naučiti nešto novo i naravno naučit ćemo nešto novo. To nešto novo bit će crtanje jednakostraničnog trokuta. Ja sam već zadala zadatak, no opet ponavljamo. Jednakostraničan trokut ima sve tri stranice jednake duljine. Na ploči je napisan zadatak. Nacrtaj jednakostraničan trokut kojemu je duljina stranica jedne stranice 4 cm. Kako ćemo to napraviti? Najprije ćemo nacrtati jedan polupravac običnom olovkom i to vrlo, vrlo tanko. Nacrtat ćemo, evo, jedan polupravac. I odredit ćemo mu početnu točku. Ta početna točka bit će točka A. Evo ka. Znači, tanko smo nacrtali polupravac s početnom točkom A. Sada kaže da moramo nacrtati jednakostraničan trokut, znači dalje, kojemu je duljina stranice 4 cm. Vi ćete sada u svoje šestare, znači, uzeti sa svog ravnala 4 cm. Ja ću napraviti 4 decimetra, jer meni bi 4 cm ne biste vidjeli uopće da sam išta napravila. Znači, uzimamo u šestar 4 cm, odnosno ja uzimam 4 decimetra, jel? Malo mi se ovo sve skupa skliže, zato ću ja to ovdje na stolu uzeti 4 decimetra. Tako. Evo. Sada ću, kad sam uzela u šestar 4 decimetra, u početnu točku ću zabosti metalni vrh šestara. Na polu pravcu kojeg sam nacrtala ću odrediti
točku B. Znači, tu sam odredila drugu točku trokuta. Sada ću ponovo šestar vratiti u točku A. Evo ga. I gore lagano napraviti luk iz točke A. Zatim ću zavesti metalni vrh u točku B i napraviti drugi luk iz točke B. Mjesto gdje nam se sjeku lukovi je treća točka trokuta, odnosno točka C. Sada, kada sam dobila sve tri točke, uzimam ravnalo i lijepo podebljam stranice koje će činiti naš trokut. Najprije stranicu na polupravcu, pa ovu stranicu od točke B do točke C. I od točke C do točke A. Naš jednakostranični trokut je gotov. Sada ćemo to isto napraviti, ali pogledajte, djeco, jesam li ja možda mogla napraviti još jedan trokut? Umjesto da sam ga išla crtati gore, jesam li ga možda mogla crtati dolje? Ajmo vidjeti. Znači, ponavljam još jednom. Crtamo skroz tanko jedan polupravac i određujemo početnu točku. U šestar uzimamo duljinu koja nam je zadana. Nama je zadano 4 cm, jel tako? Na tom polupravcu kojeg sam nacrtala odredim drugu točku. Sada iz prve točke radim mali luk iz točke A, pa ću staviti šestar metalni vrh u točku B i napravit ću luk i mjesto na kojem se ti lukovi presjecaju bit će treća točka. S obzirom da već gore imamo točku C, onda ćemo ovu točku nazvati točkom D. Pa ćemo, znači, dobiti drugi trokut. Prvi trokut kojeg smo dobili je trokut A, B, C, a drugi trokut ćemo zapisati kada ga spojimo. Znači, sada sve dobivene točke spojimo. Evo. Evo, znači sada smo dobili dva jednako stranična trokuta. Drugi trokut je A, D, B. Sada lijepo pauzirajte video i precrtajte ovo u bilježnicu.